І є вона на третій. Idemo na novi rujn za pranje.
taj materijal. Ti biraš kao ovdje kante, on mu ide kao materijal i onda ne moraš ni skada skada da ga vidiš i preći. Dok ima materijal na sebi. To je uvijek sa prvi. Zato ne može biti uništen u Berlinu. Ne može biti uništen nikako da bude baca jedno na zlo. To su prvi korun. Samo ne mogu imati ovaj... Ja mogu postaviti. Ja mu spustim Shininga, pravim na portu, u tom deku nema ništa. Verio ko ima different dimension. Ne, mislim da... I vrati, ovaj ti kopnički sa poli. I to je to, final countdown pobjeđujem.